naša današnja nastavna jedinica je razmjera i procenat u matematici. Prije nego što počnemo pričati i raditi primjere o razmjeri, navest ćemo definiciju šta je to razmjera. Razmjera je brojeva A i B i količnih tih brojeva A naprema B. Vrijednost te razmjere možemo napisati A kroz B. Brojevi A i B predstavljaju članove razmjere. Kažemo za broj A da je prvi član razmjere, a za broj B kažemo da je drugi član razmjere. Zašto se koristi razmjera u matematici? Evo na primjer, ako imamo neki veliki kvadrat podijeljen na male kvadratiće. Ovdje imamo obojenih 9 kvadratića i imamo 16 neobojenih kvadratića. Znači 9 je obojenih i 16 neobojenih. Postavlja se pitanje kako je razmjeri se nalaze ovakvi obojeni i neobojeni kvadratići. Kaže, imam 9 obojenih, u odnosu na neobojene nalazi se u razmjeri 9:16. Razmjeru, kad smo navodili definiciju, rekli smo A naprema B. Znači, kada imamo znak ovaj dijeljenja između dva člana razmjere, ne govorimo A podijeljeno sa B, nego A naprema B. Pa mogu reći, obojeni kvadratići u odnosu neobojene odnose se kao 9:16. Isto mogu i obrnuto kazati, što mora napisati prvo male, a posle, manji broj članova, pa posle veći, ne mora. Mogu napisati 16:9 i reći neobojeni naprema obojeni. Vrlo važna stvar je na kojem mjestu se nalazi koji član razmjeri. Znači, ako nam se traži da vidimo da li su broj manji u odnosu na veći, tako trebamo i postaviti. Da li su prvi član na prvom mjestu, da li je drugi član na drugom mjestu. Sada ćemo to vidjeti kroz primjere šta to znači. Na primjer, ako imam dvije razmjere i treba da uporedim da li su one jednake. Evo, i ove dvije ako bi upoređivali, 9:16, da li je jednako 16:9. Kroz primjer drugi ćemo pokazati kako se provjerava razmjera, pa ćemo onda se vratiti na ovaj primjer. Primjer broj 1. Da li su razmjere 28:105 i razmjera 12:45 jednaki? Da bismo utvrdili jednakost ovih razmjera, dovoljno je da uporedimo njihove vrijednosti. Kako se upoređuje njihove vrijednosti? Evo ovako, ja ću uzeti sada onu prvu razmjeru, 28:105 i napisati je u ovom drugom obliku, znači kao vrijednost razmjera. 28:105. Mogu je sada posmatrati kao razlomak i pokušati je skratiti. Da vidimo, 28 4 puta 7, a 105 također može preko 7, znači ja ovaj gornji mogu napisati kao 7 puta 4, a ovaj donji mogu napisati kao 15 puta 7, znači 7 puta 15. Zašto ovo piše? Pa hoću da ih skratim. Skratit ću ovdje 7 i ovdje 7. Od gornjeg, od brojnika će mi ostati 4, a od nazivnika mi ostaje 15. 4 i 15 su dva uzajemno prosta broja, pa dalje ne mogu skraćivati. Šta sam uradila? Skratila sam prvu brojnu vrijednost razmjere, sada ću uzeti drugu. 12:45. Isto je mogu napisati kao vrijednost razmjere, znači 12:45. I pokušajmo nju skratiti. 12 mogu napisati kao 4 puta 3, a 45 mogu napisati kao 15 puta 3. Ovdje također mogu skratiti u brojniku što imam i u nazivniku. I ostaće mi 4:15.
Evo i ovdje sam došla do 4, 15, 2 uzajavnog prosta broja. Ako pogledam gornju i pogledam donju, vidim da sam vrijednost razmjere i u prvom omjeru i u drugom omjeru dobila istu. Pa mogu kazati da je razmjera 28 naprema 105 jednaka razmjeri 12 naprema 45. Skraćivanje sam dovela prvu na 4 kroz 15, drugu sam dovela na 4 kroz 15. Znači, ove dvije razmjere su jednake. Rekli smo da ćemo se kasnije vratiti da vidimo da li su ove dvije razmjere jednake. Znači, na isti ovaj način, hajmo postaviti ovu kao vrijednost razmjere i ovu kao vrijednost razmjere. Znači, prva bi bila 9 kroz 16. I znamo da su 9 i 16 uzajamno dva prosta broja. Ne možemo ništa skratiti. A ova druga 16 kroz 9. Opet dva prosta uzajamna broja. I ne može se ništa skratiti. Da li je ovo dvoje jednako? Ovaj je pravi razlomak, ovo je nepravi razlomak. Vidimo da je veći od 1. Znači ovo dvoje nije jednako. Prema tome razmjera 9 naprema 16. Nije ista kao 16 naprema 9. To je ono što smo malo prije pričali. Broj obojenih nije isti kao broj neobojenih kvadratića. Evo sad ćemo navesti, malo prije smo naveli jedan primjer kad su dvije razmjere jednake. Sada ćemo navesti jedan primjer kada dvije razmjere nisu jednake. I kada uočimo da kažemo da one nisu međusobno jednake. Recimo da trebamo posmatrati razmjeru 26 naprema 65 i razmjeru 16 naprema 39. Da li su ove dvije razmjere međusobno jednake? Opet ćemo uzeti ovu prvu, 26 kroz 65, znači napisati kao vrijednost razmjera. Čime možemo skratiti? Gornju možemo napisati kao 13 puta 2, brojnik, a nazivnik možemo napisati kao 13 puta 5. Naravno, sve što ima u brojniku i u nazivniku jednako smije se skratiti i ostane 2 kroz 5, odnosno 2 tretine. Hajmo da vidimo drugu. 16 kroz 39. 16 i 39, ako posmatramo, ovo može preko 4 puta 4, ono može preko 3 puta 13, znači uzajamno dva prosta broja koja se nisu prosti, ali su međusobno prosti, ne mogu se rastaviti, znači ostaje ovakva kakva jeste. Mi treba da uporedimo dvije petine i 16 kroz 39. Da li je ovo jednako? Naravno da nije. Kažemo da su vrijednosti ove dvije razmjere međusobno različite. Odnosno da razmjera 26 naprema 65 nije jednaka razmjeri 16 naprema 39. Naravno, kao i sve drugo, kada pričamo u matematici, može da se koristi u svakodnevnom životu. Evo ja ću ukratko ispričati jedan primjer koji smo sigurno svi nastavnici svojim učenicima pokazivali, kao što sam i ja svojim. Ako imamo neku duž koja je dužine, na primjer, evo 20 cm. I trebamo napraviti još jednu duž koja će biti u omjeru sa duž AB, znači novu duž CD, tako da bude ta omjer ove dvije duži 1 naprema 2. Šta to znači? Trebamo nacrtati duž CD tako da bude u odnosu 1 naprema 2, u odnosu na duž AB. Evo ja ću ovo napraviti kao brojnu vrijednost koju smo malo prije od razmjera spominjali. I šta sad? Treba da izračunam duž
CD. Kad smo radili razlomke, spominjali smo dvojne razlomke i govorili kako se oni rješavaju. Za duž CD, ja ću reći da ona treba da bude jednaka dvije duži AB kroz jedan. Odakle mi jedinica? Pa idem u nakrsno. Dvije duži AB kroz ona jedinica koja je bila kod CD. Odnosno, duž CD, kada je budemo crtali, mora biti dvije duži AB. I sada ćemo lijepo uzeti našu duž AB, stavit ćemo negdje tačku C na jednu polu pravu i uzet ćemo našu duž AB od 20 cm, obilježiti jednom, obilježiti dva put i reći da se tačka D nalazi ovdje. Odnosno da je duž CD dužine 2 puta 20, a to je 40 cm. Znači duž CD 2 puta 20, 40 cm. Evo drugi dio lekcije koji trebamo da odradimo jeste procenat. Prije svega opet ćemo navesti našu definiciju koja kaže postotni zapis broja 1 kroz stotinu je 1%. Za ovaj broj koji dobijemo čitamo ga 1% ili 1%. Vrlo važan dio matematike koji se vrlo često koristi u svakodnevnom životu. Evo navešćemo primjer kako da napravimo ovdje od običnog broja broj u procentima. Znači, ako nam dati recimo oblici ovako, 3 pod A, nek bude 37 kroz stotinu da napišemo u procentu. Zatim, 9 kroz 10 da napišemo u procentu, recimo 1,3 ili recimo 0,23 da napišemo u obliku postotka ili procenta. Šta imamo? Ovdje smo imali 1% i kazali da je to 1%. Šta će biti 37%? Pa uzet ćemo taj naš broj koji se nalazi na razlomku, ali razlomak mora biti u stotinama, znači nazivnik da budu u stotine. Kad ga napraviš u stotinama, ti si riješio problem. 30 kroz stotinu kaže to je 37%. 9 kroz 10, mogu li ovaj ovako? Naravno da ne mogu, moram napraviti prvo stotinu. Šta trebamo raditi da bilo ovdje stotina? Sve ću proširiti sa 10. 9 puta 10 je 90, kroz 10 puta 10 je 100. Evo imam sad 9 kroz 100. Za ovaj kažem, uzmi gornji i stavi ga u procente. To bi bilo 90%. Ovaj sljedeći, prvo što moram da riješim jeste ovaj mješoviti broj da pretvorim u nepravi razlomak. Imala bi 1 puta 10 je 10 plus 3, 13 kroz 10. Međutim, nemam dole u nazivniku stotine, pa ću ga opet proširiti i reći ovaj puta 10, ovaj puta 10. Odnosno 130 kroz 100. Evo imam sad našu stotinu, uzimam naš broj koji se nalazi u brojniku i kažem to je 130%. Ovo je bilo sa razlomcima. Šta ću raditi kada dobijem decimalni broj? Kada imam decimalni broj, mi smo naučili da njih pretvaramo u razlomke. Kako? Broj koji se nalazi iza zareza ide na razlomak, odnosno u brojnik, a u nazivnik ide dekadska jedinica koja ima onoliko nula koliko imamo iza zareza. Znači, dva mjesta to su dvije nule. Imam stotinu, imam broj u brojniku. Kažem, to je 23%. Ako se desi, evo recimo primjer 1, pa se mnogi učenici zapitaju šta ću sad,
to mi je već to. Nije. Opet ćemo ga pretvoriti u stotine, 1,100 kroz 100. Koliko? Jel to 1%? Naravno da nije, nego je uzmi brojnik, to je 100%. Ovdje ćemo sad pokazati u jednoj tabeli kako se svi ti decimalni zapisi mogu i procentni zapisi i razlomci iskoristiti i povezati jedni sa drugima. Evo ovdje na ovom primjeru ćemo sad pokazati kako su razlomci, decimalni zapisi i procentni zapisi međusobno povezani. Znači, svaki razlomak mogu napisati kao decimalni zapis, mogu zapisati kao procentni zapis. Tako isto, ako sam dobila nešto u decimalnom zapisu, mogu ga napisati kao razlomak ili kao procentni zapis i tako dalje i tako dalje. Malo prije kad smo pričali o decimalnom, o procentnom zapisu, rekli smo da je 3 kroz 100, 3%. Znači, evo, već mogu ovdje reći da mi je to u postotku 3%. Šta mi je sa decimalnim zapisom? Znam napisati 3 kroz 100 kao decimalni broj, znam 0, a koliko ima mjesta u dekadskoj jedinici, toliko mi mora biti mjesta za decimalnog zapisa. 0,03. Hajmo dalje, 0,17. 0,17 ja mogu napisati kao razlomak, to mi je 17, kroz 2 mjesta iza zareza, treba mi dekadska jedinica sa 2 nule. 17 kroz 100, malo prije kad smo pričali o procentu, rekli smo da je to 17%. 54% imam procentni zapis, da li ga mogu napisati kao decimalni zapis ili razlomak? Naravno da mogu. 54% ako vratim, bit će u brojniku 54, a u nazivniku 100. Da li znam 54 kroz 100 napisati kao decimalni zapis? Znam, to je 0,2 mjesta iza zareza, 0,54. Evo ovdje imam desetine. Ne mogu sa desetinama raditi, moram pretvoriti u stotine. Da u nazivniku bude 100. Šta sam uradila? Pomnožila sam 10 puta 10, znači moram i ovaj. To je 70 kroz 100. 70 kroz 100 znam napisati kao decimalni zapis, to je 0,70. U ovom slučaju ova 0 ne mora da se piše, ali nek stoji, da ne bi radi ove dvije dekadske nule pokvarili. 0,7 kroz 100, da li znamo napisati kao procentni zapis? Naravno, to je 70%. Evo, pokazali smo kako i razlomke, decimalni zapis i procentni zapis možemo svaki koji dobijemo pretvoriti u onaj drugi koji nam se traži. Navest ćemo sada jedan primjer koji govori kako možemo na nekim dijelovima pokazati koliko je u procentima osjenčeno nekog od dijelova, kao odgovarajućim postotkom. Šta treba da uradimo? Treba da pregledamo svaku od crteža i da povežemo sa određenim procentom koji je zadan. Ako imamo dat krug koji mu je osjenčeno, odnosno obojeno pola, koliko je to u procentima? Ako imamo 100% kao cjelinu, šta će biti? Pola od toga. Pola od toga će biti 50%. Znači, treba da pronađem koji odgovara da je njegov. Evo, 50% sam povezala sa pola. Ovdje imam jedan od četiri dijela obojena, znači to je 1/4. Koliko je od 100 1/4? 25. Znači 25% je obojen. Ovdje imam 1, 2, 3, 1 nije obojen, znači od 4/4, 3/4 su obojene. Koliko je 3/4 od 100? To je 75%.
Hajmo dalje. 1, 2, 3, 4, 5 dijelova. Od 5 dijelova obojena su 2. Znači 2 petine. Koliko je 2 petine od stotinu? 2 petine od stotinu je 48. Šta imamo ovdje? Trougao koji je čitav obojen. Jedno cijelo. Jedno cijelo je 100%. Evo, za ovu lekciju razmjera i procenat toliko. Ja vas pozdravljam do sljedećeg viđenja.